Ona nije voditeljka, ona je institucija. Jovana Jeremić ne priča, ona drži predavanja i to besplatno. Gdje to još ima? Kad Jovana nešto kaže, to je cijela Srbija sluša. Ne zato što žele riječi, već zato što im je upalo u algoritam i sad su zaglavljeni. Svaka njena emisija je kao vožnja na ringišpilu. Vrtoglavo, bučno i nikad ne znaš gdje ćeš završiti. Ona nije samo televizijska ličnost, ona je filozof, psiholog, stručnjak za geopolitiku, modni kritičar i guru za muško-ženske odnose. Sve u jednom. Možda nije Nobelovac, ali sigurno zna kako se postaje žena zmaj u roku od 3 emisije. Mnogo još isteći Jovaninu, bar posljednju mudrost. Ne brinite, stiže u ovu vaš feed pre nego što trepnete. A vi da li biste preživjeli